svemu lijepom dođe kraj, pa tako i našem serijalu. U idućoj epizodi pogledajte na jednom mjestu zašto volimo fešte. San Fermin u Pamploni, festival je koji privuče milijun razdraganih ljudi i na kojem vam treba puno hrabrosti. Posjetili smo i Calcio Storico, tradicionalni firentinski nogomet koji su navodno igrali i Michelangelo i dvojica papa. U istoj epizodi snimili smo i najveći skup ljubitelja piva, Oktoberfest u Minhenu, gdje smo našli jedini europski cirkus Puha. Hrvatski maraton lađa u Metkoviću nije samo utrka lađa, to je natjecanje i rivalitet svih mjesta iz doline Neretve, te mnogim ljudima smisao života. Ne postoji popis svjetskih fešti koji ne spominje najveću svjetsku borbu rajčicama, bizarnu i ludu tomatinu kod Valencije. Jeste li znali da u Twinsburgu, američka država Ohio, postoji najveći svjetski susret blizanaca Twins Days? Za sladokuse tu je Euro Chocolate, festival čokolade u Peruzi. A ako ste željni adrenalina, tu je i engleski cheese rolling, kod mnogima najblesavija svjetska fešta. I za kraj, dokaz da ljudi vole feštati na svakom kutu planete, Goroka Show, festival plemena iz Papue Nove Gvineje. Budite idući tjedan s nama i saznajte koja je najbolja svjetska fešta.